kao što vidite iza mojih leđa, trenutno je u fazi naguravanje mosta do prvog upornjaka, nakon toga će se nastaviti dalje. Malo bih rekao o projektu. Projekt je vrijedan 350 milijuna eura, znači nekih 50 milijuna eura je skuplji nego Pelješki most, isto za usporedbu. Projekt se radi znači između Križevaca, Koprivnice i državne granice sa Republikom Mađarskom. Duljina ove dionice pruge je 42,5 km. Znači, u projektu ćemo napraviti rekonstrukciju starog kolosijeka te izgraditi novi kolosijek. Osim toga, napravit će se nekoliko nadvožnjaka i podvožnjaka, napravit će se denivelacija željezničko-cestovnih prelaza te time unaprijediti sigurnost željezničkog prometa na ovom području. Yeah.